Ova akcija, draga nam je zima dok kapuza ima. Kako ste se odlučili uključiti se u nju? Imamo dobru suradnju sa Sanjom Kantaruti, gdje je cilj promoviranje konoba centralne Istre i suradnja sa svima, u biti s drugim OPG-ovima. Glavno jelo je ombolo s dvoličnim kapuzom. Kakav je to kapuz? Pa imamo dvije vrste kapuza, to je slatki kapuz, kega dinstamo, odnosno karameliziramo sa bijelim lukom i slatkim kupusom, s pancetom, domaćim pršutom i čeri rajčicom. I to sve podlivamo sa domaćom malvazijom i kad se to sve lijepo onako zarumeni, to je u biti jedan dio kupusa gotova. Drugi kupus je u biti kiseli kupus, koji ga tradicionalno kuhamo na tradicionalan način i serviramo uz ombolu koji je pripremljen i popržen na maslinovim uljem i podlijen sa malvazijom. Imamo tu jedan pijat, se zove pijat za lačni. Njega pripremamo u biti, imamo biftek taljata, janjeći kotlet ide na njega i pileća taljata uz prilog povrće na žaru, rikula i kapuz. Imamo još jedno jelo kad nam je poprilično, ima jako dobar odaziv, na nje je bucmasti prščić. Njega punimo, to vam je u biti svinjski file kojega punimo s domaćim pršutom i domaću skutu i vorganjima. I ga serviramo uz prilog po želji kako gost traži. Kako vi osobno najviše volite kapuz? Pa možda najviše nekako dinstani kupus slatki uz kakov dobar komad mesa.